Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Značenje ne prenosimo samo riječima. Jasno nam je da svaka riječ ima svoje značenje i da u ovisnosti o tome koje smo riječi upotrijebili u rečenici, prenosimo i drugo značenje. Međutim, značenje prenosimo i takozvanim vrednotama govorenog jezika, a jedna od tih vrednota je i intonacija. Na glavnom kolodvoru u Zagrebu možemo čuti ovu rečenicu. Vlak iz Splita u dolasku kasni oko 15 minuta. Znamo i razumijemo značenje te rečenice, jasno nam je o čemu ona govori, međutim, njezino značenje ipak se mijenja u ovisnosti o tome je li rečenica izjavna, je li upitna ili je usklična. Spiker rečenicu izgovara kao izjavnu rečenicu. Njemu je svejedno kasni li vlak koji dolazi iz Splita ili ne kasni. On rečenicu koju izgovara oblikuje kao informaciju. Vlak iz Splita u dolasku kasni oko 15 minuta. U toj rečenici primjećujemo da je intonacija ravna i kao u svakoj izjavnoj rečenici na kraju prelazi u silaznu intonaciju. Međutim, na željezničkom kolodvoru nalazi se stariji gospodin koji čuje taj podatak, ali nije siguran što je čuo jer slabije čuje i obraća se nekom gospodinu mlađem ili nekoj osobi koja je pokraj njega i pita ga: vlak iz Splita u dolasku kasni oko 15 minuta. Ta rečenica oblikovana je kao pitanje, to je upitna rečenica, na njezinu kraju dolazi upitnik i primjećujemo da se intonacija mijenja u rečenici, to jest da je intonacija uzlazna. Vlak iz Splita u dolasku kasni oko 15 minuta. Značenje te rečenice ipak je drugačije. Naime, njezino značenje ja ne razumijem, odnosno nisam siguran ili nisam dobro čuo je li onaj koji je informaciju izgovorio ono za što mi se čini da je izgovorio. I također možemo zamisliti treću osobu koja stoji na željezničkom kolodvoru i s nestrpljenjem očekuje neku vrlo dragu osobu koja treba doći iz Splita i koju već duže vrijeme nije vidjela. Ta će osoba rečenicu koju je čula izgovoriti: ah, vlak iz Splita u dolasku kasni oko 15 minuta. Ta rečenica bit će izgovorena drugačije, odnosno ona će biti izgovorena kao usklična rečenica, rečenica kojom iskazujemo emocije i na njezinu kraju bit će uskličnik. Intonacija u ovoj rečenici vlak iz Splita u dolasku kasni oko 15 minuta jest silazna. Hvala vam na gledanju.